Nalazimo se u predvorju ovog lijepog kina koji se zove Ritz Cinema u sidnejskoj četvrti Randwick. Kao što evo čujemo, naravno velika je gužva već sada. A posebno je veliki i važan događaj za nas Hrvate ovdje jer se danas prikazuje hrvatski film. Velika stvar svakako za našu cijelu hrvatsku zajednicu. O tome će nam nešto više reći gospodin Ned Tičić, koji je inače predsjednik Hrvatske kuće, odnosno Croatia House. Dakle, ovo je po prvi put da se događa ovako velika stvar. Hrvatski film ovdje u Australiji. Da, ovo je naš prvi put u Australiji, u Sidneju, da će nam biti ovaj Hrvatski filmski festival. Jako smo zahvalni našim ljudima u Hrvatskoj, ovi naši direktori i ovi 3 filma od kojim se pokaziva ovdje u Sidneju. Također gospođa Romana Petrušić, ona je iz International Art Center u Zagrebu. Jako nam bila važna za ovi filmovi, ipak ti filmovi treba se pokazivati u neki specifični format za kino. Nije to DVD ili Blu-ray. Tako da smo njoj zahvaljeni. A naša je i hrvatska zajednica ovdje stvarno se uključila u ovaj projekt, što su nam pomogli ljudi. Nudili sponsorship, tako i Hrvatska država nam malo dala pomoć, naši konzulati i ambasadorica i tako dalje. Tako da smo jako sretni što se događa. Večeras imamo specifični gosti kao VIP, će biti to večeras. Tako da je nešto specifično prema australsku vladu, diplomati, dolazi čak 10 drugih ambasadora, konzulati, ljudi iz druge zemalja. Imamo iz političari i baš ljudi iz umjetnost i te industrije, tako da je ovo nešto specifično večeras. Jučer navečer smo imali prvi film i bilo je puna cinema, kino je bilo pun. Najviše je bilo kao naši ljudi, Hrvati, ali bili su par Australci, onako više community ovako. Ali bilo je najviše naši ljudi i ovako prva generacija kao ja. Evo Sanja Putica, državna tajnica u Ministarstvu znanosti i obrazovanja Vlade Republike Hrvatske. Evo, nekoliko sam dana u Sidneju, u Australiji, i drago mi je da prigodom otvorenja ovog Hrvatskog filmskog festivala, koji je zaista značajan kulturni događaj u Sidneju, mogu upoznati barem dio hrvatske zajednice ovdje, malo se družiti sa Hrvaticama i Hrvatima i osjetiti nekako bilo, ali naravno i potrebe našega naroda ovdje, koje ćemo, nadam se, uspjeti zadovoljiti preko Vlade Republike Hrvatske. Počašćeni smo, poštovani gledatelji, da je s nama večeras i naša uvažena gošća. To je veleposlanica Republike Hrvatske, gospođa Beti Pavelić, koju srdečno i lijepo pozdravljamo i kažemo dobro nam došli. Hvala. Iznimno mi je drago biti tu s našim narodom, a i sa kolegama iz konzularnog zbora, sa Australcima. Vidim da tu imamo jednu senatoricu, da s nama proslave hrvatske filmove, hrvatsku kulturu i da se malo s nama druže, a posebno smo sretni što nam je danas došla i državna tajnica Ministarstva znanosti i obrazovanja, gospođa Sanja Putica, i pomoćnica ministrice znanosti i obrazovanja, gospođa Ivana Franić, tako da evo Zagreb je tu s nama ne samo u filmu, nego prisutni su tu među nama u zajednici i veselimo se ovom filmskom festivalu. Svakako bih htjela pohvaliti organizatore, Croatia House, vaš rad, trud, ne samo u ovom prilikom, nego i lani sa The Doll predstavom. Stvarno je nešto posebno za nas koji smo došli iz Hrvatske da možemo tu uživati u ovoj kulturi. Evo, prije svega zahvaljujem na ovoj mogućnosti da se obratimo i zapravo podružimo sa hrvatskim narodom ovdje u Sidneju, a dakako i sa svim gostima koji su došli ovdje na ovaj filmski festival. Ovo je prvi filmski festival, Hrvatski filmski festival ovdje u Sidneju i ovom prilikom želim zahvaliti Croatia House, Hrvatskoj kući i njezinom predsjedniku gospodinu Tičiću na ovakvoj organizaciji. I veleposlanstvo
veleposlanstvo i generalni konzulat podržavaju ovake događaje koje promoviraju hrvatsku kulturu ovdje u Australiji. I mislim da je to dobar put prema promociji Hrvatske u ovoj prelijepoj zemlji Australiji. A također smo vrlo počašćeni i izuzetnim našim dragim gostom, a to je gospodin Joseph Petrić, generalni konzul u Melbourneu. Pa evo, dobro nam došli. Kako se osjećate među nama Hrvatima ovdje u Sidneju? Hvala na pozivu što sam ovdje. Osjećam se odlično. Razlog mog dolaska je konferencija koja se održava u Macquarie University, 35 godina hrvatskog jezika u Australiji. I drugi razlog, u biti možda i najvažniji, mi ćemo isto imati filmski festival koji će se održati u 11. mjesecu, pa da vidim kako se to sve ovdje radi, tako da bi iskustvo odavde mogli prenijeti tamo.